Bilo je kod nas gore, kod stare kuće, kod svekre. To je umre čovjek i kod 10 komada izvroji. Sam? Podo. I to pokupli, kad smo nama si išli, znaš, vamo dole, tako da je bilo Bogom. Unsko-Sanski kanton okružuje gotovo 250 km državne granice sa Hrvatskom, a to je i najsumnjiviji prostor. Tu ljudi žive uz minska polja gotovo 2 desetljeća. Ja moram ići u svoju šumu da sječem drva, neće ići tuđe da krade. Moram sjeći drva u svoju šumu, tu gdje je minirano. Ja mislim da znam gdje su i tamo gdje je ograničeno, ja tamo ne idem. Minske oznake nesavjesni ljudi kradu, prodaju, premještaju. Određena lica koja vrše nelegalnu sječu šume zloupotrebljavaju minske oznake na način da ih postavljaju na pristupnim putevima kako policijski organi i lugari ih ne bi mogli kontrolisati. Uz metalne oznake otuđuju se i ovi drveni stubići koji završe i ovako. A uklanjanje oznaka koje upozoravaju na mine, tvrde u BiH Maku, jednako je postavljanju novih minskih polja.